U narednim minutama dana uživo govorimo o bauku bosanstva i antibosanstvu kao političkom i kulturnom projektu, zbog čega ovdašnje nacionalističke elite potkopavaju svaku viziju političkog, eventualno kulturnog osvješćenja bosanskog identiteta kao mogućeg temelja i okvira skladnog razvoja društva. O bosansko-hercegovačkoj svakodnevici, problemima na planu politike, kulture, identiteta, govorimo u nastavku sa akademikom i nekadašnjim potpredsjednikom vlade Bosne i Hercegovine, Rusmirom Mahmut-Čehajićem. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala lijepo što ste stigli u naš studio i donijeli ste nam evo knjigu o antibosanstvu, muke života u tuđim predstavama, i to je upravo baza od koje ćemo mi zapravo krenuti i započeti naš razgovor. Naime, sama knjiga mnogo toga zapravo ima za reći i mnogo se piše o antibosanstvu, bosanstvu i bošnjaštvu. Međutim, šta bi za ovdašnje stanovništvo, pa možemo reći, bio okvir zajedničkog političkog subjektiviteta, ukoliko uzmemo u obzir razlike koje su ili realne ili nerealne, ali šta je nekako zajednički sadržavac? Hvala vam. Pozdravljam i vas i vaše gledatelje. To što je zajedničko ovim ljudima ovdje, to je očito, znate. To je posve očito svakome. Zajednička zemlja, zajednička prošlost, zajednička sadašnjost, jednostavno život. Svaki pokušaj da se to prikaže u nekoj vrsti sastavljevine, neke vrste ideologijskih razdijeljenosti. To su konstrukcije, znate, koje traju dugo i koje su se u brojnim slučajima pokazivale kao zločinački pothvati. Vi danas jednostavno putujte ovo zemljom, otiđite gdje god hoćete, otiđite u Kozarac, u Banju Luku, u Bijeljinu. Riječ je o narodu koji ima zajednički interes. Kao što u jednoj porodici braća i sestre su međusobno različiti, znate, nesvedivi su jedni na druge. Kako biste vi u toj zemlji duge povijesti, zajedničkog jezika i na kraju krajeva suštinski istih etičkih osnova, znate, religije, pravoslavlje, katoličanstvo, jevrejstvo, islam, nema tu nikakvih bitnih etičkih razloga. Nepovredivost ljudskog života, vjera u jednoga Boga, mogućnost čovjeka oko zbiljenja unutar toga, odgovornost prema drugome čovjeku i tako redom, koliko biste god nabrajali. Prema tome kažete šta je zajedničko? Sve je zajedničko. A podjele, sukobljenost među ovim ljudima, one su vještačke, one su konstrukcija. I one dugo traju. Najveći dio bosanskog naroda je prevareni narod. Jer u pothvatu ozbiljenja dva velika nacionalizma ili dva nacionalna projekta, prvo velikosrpskog, potom velikohrvatskog, Bosna se našla u klještima, nožicama. Ta dva pothvata, ako je moguća Bosna, teleologije ili ostvarivanje cilja ta dva velika nacionalna projekta, nije moguće. I upravo to je središnji prostor zajedničkog jezika, zajedničke kulture, dugotrajanje. Onda je trebalo sve to poricati u dugom razdoblju. Da bi vam to prikazao, znači 1918. godine prvi put u novijoj historiji ovaj prostor je ujedinjen. Ujedinjen je, kao što znate, u Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca. Šta se dogodilo s Bosnom u tome trenutku? Imamo prije toga mladu Bosnu, imamo bosansku vilu, u dugom razdoblju imamo težnju ljudi, plemenitu težnju, da se mi, znači ti ljudi ovog prostora, oslobode od tuđinskih vlasti, ujedine. I na jedan put 1918. godine sve što je bosansko nestaje. I to mi danas, ako o tome govorimo ozbiljno, znate, i otvorenih usta, ako kažete, znate, ako hoćemo to vidjeti, valja priznati da je 1918. godine, tri dana prije kapitulacije, na primjer, Ivo Andrić piše u Novostima o tom ujedinjenju kao činu kojim se definitivno ostvaruje to što je težnja tih naroda, da je svako preispitivanje toga neprihvatljivo, a zapravo u tome nestaje Bosna kao subjektivitet. Nekoliko mjeseci posle toga ministar unutarnjih poslova te novostvorene države, on kaže doslovice, sve trebamo učiniti da svaku ideju bosanske suverenosti zatremo. Spominje on tamo i Crnogorsku. I naravno, kroz to vremenu od tada pa do našeg doba, interpretacije te naše historije su zapravo onemogućene. Književnost je dodijeljena gromoglasna uloga,
da bude tumač historije i historija. Ona je prestala biti umjetnost u dugom razdoblju. Prema tome je to pitanje samo. Znači, rehabilitiranje naše slike o sebi, to je ono što je, znate, nedostaje ovdje. I što je u samome temelju naših sukobljenosti, mržnji, nerazumijevanja i ovih političkih zloupotreba koje vidite na svakom koraku. Da, politička zloupotreba prisutna je upravo to što vi kažete svuda oko nas. U kontekstu onoga što ste rekli, evo, profesor Ivo Banac kaže da je problem ovog područja rekonstruiranje velikosrpske politike. Ona je antisrpska i bosanskim Srbima neće donijeti ništa dobro. U tom istom tonu možemo reći, evo, prije nekoliko dana akademik Slavo Kukić kaže da veličanje Herceg Bosne zapravo šteti samo Hrvatima. Onda s druge strane opet imamo i treću opciju kada premijerka Srbije prije također nekoliko dana negira genocid u Srebrenici i dakle nastavlja jednu ideologiju koja je počela davno. Dakle, u tom nekom kontekstu nedostaje li Bosni i Hercegovini stava? Jesu li ovdje, možemo reći, odgovor probosanskih snaga? Kakav jeste, kakav bi trebao biti? Upravo u tom kontekstu u kojem ste upravo sada govorili. Gotovo cijelo 20. stoljeće je proteklo kao sukobljenost ili saradnja dva velika nacionalna ili nacionalistička programa, velikosrpski i velikohrvatski u vezi s Bosnom. U tom cijelom razdoblju je bosanstvo, bosanski ljudi, ono je isključivano kao mogućnost i milom i silom i potkupljivanjima i strašenjima i tim vlastima koje su manje više bile totalitarne vlasti, vlasti bez prava na slobodu govora, na slobodu udruživanja, tako dalje. Mi danas vidimo jasno, Bosna, ova naša zemlja, sa tim sadašnjim dočanim imenom, ona je prvi put u novijoj historiji suverena država. To je ogromno postignuće. I to postignuće koje je ishođeno stjecajem okolnosti za prisutne, neodsutne zagovornike i nasljednike velikosrpskog, velikohrvatskog koncepta je jedna velika nesreća. Pothvat njenog uništavanja, onemogućavanja se nastavlja. Naravno, složena su sredstva, znate, u ovom kratkom intervju objasniti na koji se način to koristi. Znači, bosansko muslimanstvo treba orientalizirati, svesti na vjersku zajednicu, tu vjersku zajednicu neprestano podupirati, afirmirati u onome što ljudi neće, kao fundamentalističku, kao tuđu, kao stranu, afirmirati oblike književnosti u kojima je to sve odvratno, to jeste odvratno kako se prikazuje, odvojiti to od realnosti. I sad, naravno, dekonstruiranje tog pothvata znači gledanje ove zemlje kao sretne budućnosti njenih ljudi pretpostavlja viđenje da to svođenje bosanskih ljudi na tri izdvojena, sukobljena korpusa, da ideologijska konstrukcija. Bosanske snage, bosanski ljudi, kojima je to potrebno više nego zrak, voda, hljeb, izlazak iz toga stanja, one moraju vidjeti da su sadašnji nacionalistički sentimentalizmi, programi, politike velikosrpstva, velikohrvatstva i ovakvog bošnjaštva, da su protiv tih ljudi. Nije ovo dobro, ovo je nesreća bosanskih Srba, čija je ovo zemlja, ovo je njihova zemlja, znate. Njihova budućnost, njihove djece, naše, to je naše djece, treba ovdje tražiti. Ali isto tako s ostalim. Zamislite, molim vas lijepo, da mi danas koji baštinimo dugo razdoblje tih različitosti zajedničkog života, danas kad svijet ne može domisliti svoju budućnost nigdje, znate, bez te pluralnosti, njenog priznanja, solidarnosti. Mi u Bosni, znate, neprestano gradimo pothvate, zagovore kojim osporavamo vlastitu zemlju. Sukobljamo jedne druge, činimo jedni druge nesrećnim ljudima koji zapravo se unutar toga ne mogu snaći. I onda intelektualna javnost izrasla uglavnom manje više, znate, u razdoblju totalitarizma, tog antibosanstva, ona je prestrašena. Rijetki su pojedinci koji su suđu javnom prostoru govoriti kao što govori Slavo Kukić, kao što govori, ne znam, niz ljudi. To je još uvijek mala grupa, ali to je jedino obećanje za budućnost. Nema drugoga puta. Da, uvijek se žalimo da nam nedostaje kritičke misli. Evo, samo ću se vratiti na jedno vaše gostovanje iz jula ove godine u našem programu, kada ste rekli zanimljivu misao, evo citirat ću vas, da je ova zemlja nacionalizmu, fašizmu i drugim ideologijama isključivosti svojevrsna kost u grlu. Zbog čega mi, gospodine Mahmud Čehajić, imamo takvu dinamiku političkih odnosa na našem tlu?
Pa vidite, ja sam rekao da Bosna u dugom razdoblju sačuvala barem osjećanje i ideju da naše religijske razlike i druge razlike, da one su nužnost, nisu moguća društva. Nije moguća jedna jedina porodica koju ćete vi, članovima te porodice, kćerima, sinovima, kćerima, braći, nametati, znate, neku vrstu homogenog odnosa prema svijetu. Valja njegovati ono što je narav svakog čovjeka, različitost, pravo na njeno iskazivanje, toleriranje, slušanje drugoga, razgovor, razmjena. To je način na koji mi možemo narastati u ljudskosti. To je u dugom razdoblju isključeno, jer ideja Bosne, koja nije moguća bez te religijske pluralnosti, bez svake druge, političke pluralnosti, opće ljudske pluralnosti, ona ometa koncepte 19. stoljeća homogenih nacija, homogenih država, koje čiste isključuju druge, koji za druge formiraju koncentracijske logore, provode zločine itd. Prema tome, kad kažete zašto je to danas tako, to su ostaci najgorih oblika mišljenja iz našeg ljudskog iskustva. Nije ono, znate, karakteristično samo za jedne i druge. Možemo praviti hijerarhiju i gradaciju tih odnosa. Ali u Bosni te snage koje imitiraju ili čuvaju stare koncepte velike homogene Srbije, velike homogene Hrvatske ili isto tako nekog velikog homogenog Bošnjakistana, one negiraju najplemenitiju ideju. Različiti smo. Da. Pazite, vi biste danas mogli reći, ili svak bi od nas mogli reći, znate, u ovome glasanju nije dovoljno uvažen glas ženskog dijela glasača. A mi imamo, znate, obrnuti, nije uvažen glas, ne znam koga, znate. Kao da bismo svi trebali u ovoj zemlji živjeti s trakama, žutim, plavim, crnim, tako imati listiće za glasanje. I mi smo prema tome ravnodušni. Dosta je, znate, odlučan stav suprotstaviti se tome što je neljudski, neprihvatljivo, što ruši budućnost svih nas ovdje. Da, u ovoj konstrukciji u kojoj Bosna i Hercegovina trenutno egzistira, vrlo često smo zapravo upravo u onom deficitu kada je riječ o kritičkoj masi, stavu i upravo tom glasu koji bi poveo stav kada je riječ o zaštiti upravo te različitosti u Bosni i Hercegovini. Kako vam se čini pod ovom konstrukcijom pod kojom će Bosna i Hercegovina egzistirati naredne 4 godine? Da li postoji kapaciteta za takve stvari? Vidite, Bosna je sad i vjerovatno još u dugo vremena ispred nas u onom istom stanju u kojem različitim formama bila i prije, u dugome razdoblju. Ne treba zaboraviti, znate, da u neokomunističkim slikama Bosne mi danas zapravo lažujemo često sebi. I o Zavnobihu, i o komunističkom razdoblju, i o prethodnim vremenima itd. Nedostaje, znate, kritičko preispitivanje svega toga iz čega smo mi proistekli ovo stanje. Po mome mišljenju, danas je, znate, prema mojim istraživačkim uvidima, više svjesnih ljudi o Bosni, bosanstvu i mogućnosti da se rekonstruira ta plemenita ideja u interesu budućnosti svih ljudi, nego što je to bilo ranije, znate. Nisu to brzi procesi. Mi smo nezadovoljni. Teško je danas u Bosni živjeti. Neugodni za život naši gradovi i tako dalje. Ali riječ je o našoj zemlji koju nam neće niko darovati. Valja nju izgraditi, valja se baviti, valja preispitivati, valja imati hrabrost i suprotstaviti se ovoj vrsti izdaje ili nerazumijevanja plemenitih ideja Bosne i bosanstva. To je jedini način da se stvori prostor u kome će se i naše srpstvo, bosansko i bosansko hrvatstvo i na kraju krajeva bosansko romstvo, znate, neprestano zaboravljamo da u Bosni živi 100.000 najmanje Roma, obespravljenih ljudi. Ne obespravljuje njih neki drugi narod. Obespravljujemo ih mi zato što nismo riješili pitanje uzroka i posljedice, znate, nerazumijevanja bosanske pluralnosti. A to razumijevanje bosanske pluralnosti, to je ono što treba cijelome svijetu. Mi danas za to, za takvu ideju, bosansku ideju koja ne može biti, znate, ni antimuslimanska, ni antipravoslavna, ni i tako dalje, ni antiagnostička, možemo tražiti prijatelju u cijelom svijetu. Ali za ovo, kako danas navodni plemenski lideri prezentiraju štićenje naroda, mi ćemo sve više biti svođeni na getoizirane oblike svijesti u kojima naša djeca,
potpuno sjedno. To djeca u Bijeljini, Banjoj Luci, Ljubinju, Gacku, Sarajevu. One nemaju takvu budućnost. Oni će se i dalje mučiti u svojim mržnjama i nerazumijevanjima šta je plemenito nasljeđe da, i kojim putem treba Isusa, ići. Hrista, Muhameda, Mojsija i tako. On to neće znati jer oni žive s neznanjem jedni od drugima, znate. Da. Ono što sam htjela još da vas pitam, da evo prije nego naprosto odemo u neke druge rajone našeg razgovora, sigurna sam da o tome možemo, jer u vašoj knjizi vi govorite i o religiji, o tome u kojem je pravcu religije u Bosni i Hercegovini, čijom je na kraju krajeva, u kojoj je službi, kojim putem treba da ide i kako funkcioniše religija u Bosni i Hercegovini. Na samom uvodu vaše knjige imamo pitanje kamo i kako iz ovog političkog i kulturnog stanja Bosne i bosanstva prema njihovoj dobroj i pravičnoj budućnosti. Voljela bih da mi to odgovorite. Kuda i koji je pravi put? Evo ovdje ste sada dijelom, mogu reći, natuknuli odgovor. Jer mi imamo zaista savršen uvjet i preduvjet da napravimo primjer cijelom svijetu kako multikulturalnost zaista može egzistirati. I to je nešto čime smo se mi dičili godinama ranije. Šta nam se dogodilo? Nismo mi nikad, znate, u modernim kategorijama savremenog obrazovanja izveli tu ideju, to osjećanje Bosne u ono što bismo nazvali javni diskurs, javno raspravljanje. I danas je to, znate, uglavnom sentimentalistički, moralistički govor. Naši univerziteti, svi univerziteti u Bosni, nasljeđuju ili ideju totalitarizma u bilo kojoj formi, ideje nacionalizma. Razumijevanje bosanske pluralnosti u njenoj ukupnosti pretpostavlja, znate, prvo, otvaranje javne rasprave, isključivanje svih oblika ovog isključivosti, patroniziranja, bilo da je riječ o crkvama, vjerskim zajednicama, grupama itd. Stvaranje prostora za svaku vrstu slobodnog kritičkog mišljenja i zahtijevanje da univerziteti postanu prostor, upravo prostor, ili zajednice takvog preispitivanja. Mi tog sad nemamo. Sad kad kažemo, znate, to je preduvjet za postizanje onog što bismo nazvali poželjna budućnost. Danas naši mladići djevojke, kad idu bilo gdje, idu u Irsku, na primjer, znate, ili idu u Norvešku, ili idu u Švedsku, oni će vidjeti da su to društva koja intenzivno prolaze put pluraliziranja. Nema, znate, religijske skupine na svijetu koja sve snažnije nije prisutna u Sjedinjenim Američkim Državama, u Britaniji, u Irskoj, bilo gdje otiđite, znate. Ali to je naša povijest koju smo mi porekli, koje nismo svjesni, ukupnost, znate. Prema tome, ako bi bilo ko od nas htio da kaže, a da, znate, šta vam mogu predstaviti iz moje zemlje čime bi se htio ponositi? Šta je to što biste trebali doći i vidjeti? To je da nikada u Bosni nije bilo teritorije, gradova i sela u kome nisu živjeli ljudi različitih religija. To je zloupotrebljavano. Uglavnom su unutarnji sukobi u Bosni uvezeni izvana, poticani izvana, ali oni nikad nisu izrastali same Bosne. U ovome trenutku to valja vidjeti i valja zahtijevati odlučno. Srbija i Hrvatska trebaju priznati Bosnu i Hercegovinu kao suverenu državu. One to formalno čine, ali suštinski ne. Oni dalje to smatraju poput nekog svog stražnjeg dvorišta u kome će retorički prekrivati svoje težnje da tu državu onemoguće. Tražit će lojalne saradnike za to koji će koristiti državne resurse da tu zemlju onemogućuju, ogađuju, a ono što mogu iskoristiti zato te države, koristit će protiv nje. Problem Bosne i Hercegovine u trenutku jeste nedostajanje unutarnjeg, snažnog unutarnjeg kritičkog dijaloga, raspravljanja baš o svim pitanjima, znate, baš o svim pitanjima, novog otkrivanja tog što bismo nazvali jezgra bosanske pluralnosti i zahtijevanje da Srbija i Hrvatska se odnose prema Bosni onako kako je to nužno u evropskoj arhitekturi država. Zamislite vi danas da na isti način neprestano ponavlja predsjednik neke države da bilo koje, znate, uzmemo Švedske, on priznaje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, a nikad ne kaže suverenitet. To Vučić neprestano radi. Pretpostavimo da će danas, znate, ili sutra, ne znam, ili preksutra, Plenković
govoriti o problemu Hrvata, zemlje, čiji se problemi rešavaju, znate, u političkoj arhitekturi ove države, njihove države, suverene hrvatske države. I to se događa, znate, u razdoblju vrlo dugome, znate. Tuđman, Milošević, Cvetković, Maček, dogovori, tako da je i to će trajati dugo. Znači, iz ovo, odavde, znate, da, ovo je zemlja njenih ljudi. I to svugdje, na svaki način i tako dalje. Oni moraju naći put da riješe to pitanje. Ovo, tutorstvo, uplitanje. Znači, prijetnja. U ovome trenutku Srbija i Hrvatska postaju moćne vojne sile. Oni nama pokazuju, zveckaju nam avionima, tenkovima, raketama i tako dalje. Ali istodobno skreću pažnju na prilike u našoj zemlji. To je isti slučaj kakve su imali u dugome razdoblju. I vraćamo se na 18. godinu. Treba svim silama zapriječiti, suzbiti, zatreti ideju bosanskog suvereniteta. Da, a stvar je obrnuta. Ideja bosanskog suvereniteta kao pluralnog društva. To je, ako tako možemo reći, znate, sveta, nepovrediva ideja koja treba ove ljude okupiti zajedno. Znate, koji će transcendirati ono što je najprivatnije, najdublje, znate, naša vjerska pripadanja i nepripadanja, ona suštinski su uvijek jednostavno se pretvaraju u političke ideologije ukoliko nisu naša najdublja intima. Da, njima se manipuliše vrlo jednostavno. Da, njima se jednostavno manipuliše. Htjeli, ne htjeli, moramo zadržati historiju i iz nje učiti i naprosto moramo znati više i više kako bismo sebi budućnost definisali na način da ne ponovimo historiju. Gospodine Mahmud Čehajić, hvala vam lijepo što ste bili sa nama. Isteklo nam je vrijeme, evo pola sata smo razgovarali i zaista bi se tu još mnogo dalo, mnogo govoriti, ali sigurno sam da će biti prilike. Knjiga o antibosanstvu, muke života u tuđim predstavama zaista je, možemo reći, bogatstvo na policama u svim domovima, jer mnogo toga imate za reći. Hvala vam lijepo. Molim lijepo, želim. Poštovani gledalci, ostanite dalje uz Dan uživo. U nastavku kratka pauza, onda nastavljamo dalje.